Kao što se moglo očekivati, jako je puno reakcija na smjenu Valdasa Dambrauskasa, to jest na sporazumni raskid između njega i Hajduka. Ja sam još jučer u live streamu, kada sam govorio o tome da Valdas više nije trener Hajduka, rekao da će u idućem periodu izaći jako, jako puno članaka koji će targetirati ponajprije Lukšu Jakobušića. I evo, nije puno trebalo čekati, već je jučer izašlo nekoliko članaka koji na neki način žele pokazati da je i ovaj predsjednik kluba zapravo promašaj. Naravno da prva riječ kojom su ga nazivali je populist, a ja ću u ovom videu pokušati analizirati je li zapravo Lukša Jakobušić populist. To jest, secirat ćemo njegova dosadašnja rješenja i odluke i vidjeti koliko je to populistički. Krenut ćemo od samog početka, kada je Lukša Jakobušić postao predsjednik kluba, a to je bilo 30. listopada 2020. godine i ne trebam uopće spominjati u kakvom je Hajduk tada bio rasulu. Prve njegove odluke su na neki način, ajmo reći, populističke, ali su bile i nužne zapravo da se maknu i Stanić i Kepće i Hari Vukas. Jakobušić je na prvoj presici imao taj nekakav populistički štih kada je govorio da želi moćan Hajduk, da želi Hajduk koji se bori za trofeje. Ali je isto tako predsjednik na toj prvoj presici imao jedan dio koji je bio teški reality check, kada je otvoreno rekao da se ljudi rugaju, to jest ne rugaju, da sada žale Hajduk, a to je gore nego kad se rugaju. I otvoreno je kritizirao neke stvari oko našeg Hajduka i u nadzornom odboru. A konkretno to što je on kritizirao je bilo apsolutno na mjestu, jer nadzorni odbor nema što se petljati predsjedniku uprave u posao i donositi odluke za njega, jer to nije u njihovoj domeni, a nažalost to se u prošlosti događalo u Hajduku. I ne samo za mandata Brbića, već i za mandata Kosa i onda još za prvog mandata Brbića. Nadzorni odbor je otvoreno ulazio u domenu u koju nije smio bilo koji nadzorni odbor, od prvog do ovog prethodnog. Donosili su odluke umjesto predsjednika uprave, a to se ne smije raditi. I to je bio reality check koji je Jakobušić odmah naznačio na prvoj presici i što više on je čini se donio reda po tom pitanju, jer nisam baš uvjeren da u zadnje, evo koliko, skoro dvije godine da nadzorni odbor ulazi u predsjednikovu domenu. Nadalje, Jakobušić je donio prvu odluku svoju, a to je da Boro Primorac bude privremeni trener. Ok, mislim to je bilo vatrogasno rješenje. Međutim, njegova zapravo prva ona prava odluka, ajmo reći, koja je imala neki odjek, je to da se postavio Bindaugas Nikoličius za sportskog direktora. Sigurno da je Nikoličius bio na dobrom glasu zbog njegovog mandata u Gorici i sve što je on radio, ali sad da je to dočekano s nekakvim euforijom i šta ja znam, pa i nije. Dočekano je s odobravanjem, a sad je li to populistički potez? Pa ne bih rekao, više mi se čini kao racionalan potez da dovedeš u klub osobu koja se pokazala negdje drugdje uspješnom i koja želi napredovati dalje. Doveo je osobu kojoj nije konačni cilj biti sportski direktor Hajduka, već ići iznad Hajduka, a onda ako to želi, mora dobro raditi u Hajduku. Prvi pravi trener u mandatu Jakobušića je bio Paolo Tramezzani. Paolo Tramezzani, za kojeg se nije baš znalo u hrvatskoj javnosti, nije neko veliko trenersko ime, a je li pogođeno s njim? Apsolutno je. Što, a da ne zaboravimo sad, da ga se tjeralo. Tražilo se njegovu smjenu zbog raznih stvari. Zbog ispadanja iz kupa od Gorice, zbog nošenja Adidas trenerke na utakmici Hajduk Rijeka, a Macron je službeni sponsor Hajduka, bilo je tu raznih stvari. Nadalje, sigurno da nije populistički bilo ući u sukob s tadašnjim kapetanom kluba, Mijom Caktašom, koji je tu bio već koliko, 2-3 godine, a Jakobušić je tek došao na mjesto predsjednika. To nije bilo nimalo populistički. I Jakobušić se riješio Caktaša, to jest Caktaš se djelomično riješio i samog sebe, ali o tome ima već poseban video, pa neću se toga doticati. Nakon toga, na ljeto se vuče novi potez. Paolo Tramezzani je izborio Europu i bio je to period kada su Hajdukovi navijači, barem većina, podržavali Tramezzanija. I realno bili su za njegov ostanak, da se ne lažemo. I što se dogodilo?
Jakobušić i Nikoličius su se zahvalili Tramecaniju i doveli su Jensa Gustafsona, koji je za sada, to je njihov jedini promašaj što se tiče vođenja kluba. Jens Gustafsson je bio totalni promašaj. Ali i tom Jensu Gustafssonu se dalo dovoljno vremena i nije se donosilo ishitrene poteze, jer moglo ga se smijeniti poslije Tobola. Ne bi nitko prigovorio, ja mislim. Malo tko bi prigovorio, jer tada je Rulja tražila je Pedra kojeg će moći objesiti. Nije se smijenilo Gustafssona. Smijenilo ga se tek na kraju 10. mjeseca, početkom 11. nakon one grozne serije rezultata. Dakle, ni s Gustafssonom se nije postupalo na populistički način. Jer populistički bi bilo da ga se smijeni poslije Tobola. Realno. Doveden je Valdas Dambrauskas. U konačnici, Valdas Dambrauskas je pun pogodak bio. Zato jer je osvojio kup i Hajduk je nakon 10 godina završio drugi i borio se do predzadnje kola za titul. To je uspjeh. Vidjet ćemo sad je li smjena Valdasa Dambrauskasa dobra stvar. Kada je svojevremeno Jakobušić bio u sukobu s Mijom Caktašom, brojni su se bojali kako će to biti poslije, hoće li se Hajduk na terenu raspasti bez njega i slično. Ali onda je u klub doveden Marko Livaja. I za mjesec dana više nitko nije pitao za Miju Caktaša. E slično će biti i u ovoj situaciji. Ako se dovede trener koji će nanizati ne znam koliko pobjeda, nije bitno, i čija će momčad dobro igrati i izgledati na terenu, onda neće više nitko pitati za Valdasa Dambrauskasa. U konačnici, ja i dalje mislim da je ovo ishitrena odluka, ali ako Jakobušić i Nikoličius pogode s izborom novog trenera, nema im se što prigovoriti. Dakle, ovo je njihova odluka i sami se na neki način kockaju. Ali, smjena Dambrauskasa nije nimalo populistički potez, jer i nakon Šibenika razne ankete su se postavljale. I nakon Šibenika odmah par sati nakon je većina bila za Dambrauskasov ostanak. Dakle, ovo nije nimalo populistički potez. Nadalje, brojni mediji sad naglašavaju kako je ovim Jakobušić pokazao da ovo nije ništa drugačiji Hajduk nego oni prijašnji. Gledajte, sama činjenica da se osvojio trofej i da se nakon 10 godina bilo drugi, a da se nakon koliko godina, jedno 13 godina pošteno borilo za naslov prvaka, daje neke indicije da je ovo ipak drugačiji Hajduk. Gledajte, ne bi ovaj Hajduk bez veze imao toliko broja članova, ne bi bilo 20.000 gledatelja na Lokomotivi i 15.000 na Slaven Belupu, da ljudi ne osjete da se nešto drugačije radi. Nadalje, konačno se nije nikoga prodalo. Nije se prodalo Stipu Bioka ovo ljeto i to je za mene uspjeh. Sad, neki će naravno poteći pitanje financija, ovaj klub je u banani, nakon Jakobušića će ostati spaljena zemlja. Moguće, ali ja to ne vidim zaista. Jer ako ovaj klub uđe u financijsku krizu, ako će to zaista biti tako, vi imate u rosteru igrača s kojima možete riješiti taj financijski problem. Sutra možete prodati Livaju, možete prodati Krovinovića, Mlakara, Sahitija, u konačnici i Bijuka. I financijska konstrukcija je zatvorena. Dakle, nemojte se sekirati za financijsku stranu, jer ja zaista ne vidim razlog za to. Moj nekakav rezime svega je da je Jakobušić do sada sigurno imao nekih populističkih poteza, ali da zapravo ne može ga se nazvati predsjednikom koji svoj mandat bazira na populizmu. To nikako, jer on je svojim postupcima i načinom na koji se Hajduk podigao u ovih skoro 2 godine, pokazao da se iza njega ipak kriju neka djela. Naravno, kako vrijeme bude odmicalo, mi ćemo moći sve jasnije ocijeniti njegov mandat, ali isto tako je potrebno naglasiti da je pred njim još 2 godine mandata i da se tu ima još što šta za dogoditi i napraviti. Bilo kako bilo, to je to, vi svoje mišljenje ostavite u komentarima, a ja vas sve lijepo pozdravljam. Pozdrav!